lijepi pozdrav sa Zagrebačkog Velesajma gdje se nalazimo u društvu jednog iznimno zanimljivog čovjeka koji organizira nešto što je Zagrebu turistička manifestacija velikog prioriteta. Znači, privlačite jako zanimljivu klijentelu, radite vrlo originalan projekt koji ste započeli prije 5 godina. Započeli smo prije 5 godina. Prije 5 godina, dobro. A dogodio se prvi put 2016. Ovo je znači naša 3. godina. Projekt koji smo startali je prvo bazično ima namjeru da okupi ljude iz poslovnog svijeta, da ih povede na jedno specifično druženje na kojem bi oni ostvarivali neke poslovne kontakte, sklapali možda i neke poslove, a ideja je bila da oni u neobaveznom druženju na specifičnim i lijepim lokacijama Lijepe naše lijepo jedu, zabavljaju se i druže. Međutim, kako je taj projekt od prije 5 godina se počeo razvijati, shvatili smo da on dobiva jednu enormno veliku turističku dimenziju, zato što kolona od 65 luksuznih vozila je 4,5 km dugačka, još ima među 20 popratnih vozila, blizu 200 ljudi u organizaciji, a sve u svrhu 120 tih sudionika koji uživaju na tom jedinstvenom putovanju. Ideja znači je promocije hrvatskih ljepota, hrvatskih cesta. Znači, organizate određene lokacije koje smatrate da su zanimljive i reprezentativne za ovakvu. Tako, naš projekt je vrlo dinamičan, mi konstantno, ajmo reći, mijenjamo lokacije, putujemo, enormno truda ulažemo u hospitality, znači u obsluživanje tih sudionika, da njima bude što ugodnije na tom putovanju. Ideja je, osim promocije hrvatskih gradova, hrvatskih ljepota, UNESCO-vih spomenika, je da približimo i te lokacije na kojima jesmo, gastronomiju tog lokaliteta tim ljudima. To znači da se u kontinentalnom dijelu pripremaju kuhinja kontinentalne Hrvatske, na Kvarneru Kvarnera, Cresa, Lošinja i tako dalje, i kroz tu neku gastronomiju također ljudima nudimo jedan dodatni experience, osim samog putovanja. Auti su ono što je vidljivo u našem projektu i oni su, ajmo reći, izloženi u prvom planu, međutim cijeli projekt ovisi o ljudima koji sjede za tim volanom. Znači, auto je samo sredstvo, kako mi to nazivamo, a čovjek koji je unutar automobila je nama jako bitan. To su svi ljudi koji su provjereni, ljudi iz svijeta biznisa, naši ljudi iz privatnih poslova, klijenti i tako dalje. Kad govorimo znači o klijentima koje privlačite u ovom projektu, da li se radi samo o ljudima koji su iz Hrvatske ili je to globalno? Ovako, nama je naglasak na ljudima iz Hrvatske, ali naravno da mi imamo i dio stranaca, svi su oni povezani ili preko naših klijenata iz Hrvatske ili surađujemo s njima, tako da mi imamo jednu skupinu od sigurno nekih 20% stranaca. Pod tim strancima podrazumijevamo ljude, nekolicina njih nikad nije bilo u Hrvatskoj. Imamo 2 sudionika ove godine koji nikako, nažalost, nisu bili u Hrvatskoj, vidjeli su naše filmove, kroz te filmove su vidjeli da tu postoji enorman potencijal i da je tu jako lijepo, na što oni su ipak nisu gledali na taj način i oni su se zainteresirali. Preko naših klijenata koji su već 3 godine u ovom projektu, oni su dobili potpuni feedback i potpunu informaciju, znači cijelog putovanja, izuzetno su se zainteresirali i oni su ovogodišnji sudionici koji su već unaprijed platili, znači, svoje mjesto. Kad govorimo o ruti, kako ove godine ide? Znači, ove godine je ruta, znači, od Zagreba kada krećemo 7.6. prema Grobniku. Na Grobniku se događa taj adrenalinski dan kada je zakupljena staza cijeli dan. Ljudi će moći sa svojim ljubimcima napraviti jedan defile za uspomenu, a ostatak dana će, znači, ovi koji žele malo brže probati stazu će moći sa svojim vozilom pod kontroliranim uvjetima proći Grobničku pistu. Ove godine je posebna stvar što Grobnik je dobio novi asfalt koji itekako čuva i gumu vozila. Izletne staze su poboljšane, tako da ajmo reći da je još sigurnost postavljena na maksimumu. Noći ćemo u Opatiji u hotelu Real, znači na svakoj lokaciji na kojoj mi noćimo hoteli zakupljeni na naše strane u cijelosti, tako da mi hotel pretvaramo u biti u njihov dom. Znači da imate na kraju krajeva i privatnost, tako da... Tako, ta privatnost je čisto da bi postigli efekt 5, 6 i više zvjezdica. Ti ljudi inače borave u inozemstvu u takvim tipovima hotela, tamo je njihova privatnost zagarantirana i zajamčena i tu istu stvar mi želimo preslikati unutar našeg projekta. Nakon jedne prekrasne večere na otvorenom
u restoranu Novo u Opatiji. Sudionici će se moći upustiti uz jedan zabavni party program do jutra. Petak 8.6. je rezervirano ponovo za vozački dan, od Opatije preko vrata Jadrana, Bakra, Bakarca, Krčkog mosta, koji ove godine ima jednu posebnost, jer Krčki most ćemo mi brendirati kao simbol povezanosti kontinentalne i morske Hrvatske. Krčki most je među 10 najljepših mostova proglašen u svijetu. Preći ćemo preko samog otoka Krka do trajektnog pristaništa Merak. Ove godine ćemo dati jako veliki naglasak na pristanište Merak iz jednog jednostavnog razloga, jer to je najveće trajektno pristanište. Tamo smo osigurali VIP trajekt, to znači sudionici će se ukrcati u poseban trajekt, znači nevezano za komercijalni, doživjet će ponovo jedan taj VIP tretman gdje će moći koristiti trajekt samo za, ajmo reći, za naše potrebe. Preći ćemo na drugu stranu na Cres, od samog pristaništa do grada Cresa je jedna prekrasna cesta sa obnovljenim asfaltom, ljudi će opet možda živjeti taj vozački dio. Ući ćemo automobilima direktno u grad Cres, gdje ćemo imati organiziran ručak tog lokaliteta, znači sa tim namirnicama i sa tom kuhinjom. Nakon ručka ćemo se uputiti od grada Cresa prema centru Malog Lošinja, ući ćemo autom na defile direktno u sam grad i parkirat ćemo se na samoj glavnoj gradskoj rivi, gdje ponovo imamo jednu posebnost, a to je da ćemo večerati u muzeju Apoksiomena. Cijeli muzej radi turističke atrakcije zatvoren tu večer za piknik i događanje. Sudionici će možda doživjeti opet dojam Apoksiomena i cijelog muzeja. Nakon same večere, znači to je neki sat i pol, mi ćemo se uputiti prema hotelu Alhambra, gdje ćemo 2 noći odsjestu najljepšem butik hotelu po nama u Hrvatskoj. Subota je rezervirana za jedan adrenalinski vodeni dan, imat ćemo preko 20 gumenjaka koji će sve sudionike potrpati, napravit ćemo džir oko cijelog Malog Lošinja, pokazati neke stvari sa mora, bit će kupanje na jednoj plaži na kojoj se može doći samo sa brodovima, bit će tu i vodenih sportova, bit će tu i nekih tečajeva ronjenja i tako dalje. I dolazimo polagano prema kruni naše završne večeri, to je uvijek subotna večer. Počinjemo sa izložbom Rolexa. Rolex je prošle godine imao jednu VIP izložbu, znači svojih nove kolekcije. Ove godine će se to dogoditi u hotelu Alhambra. Nakon toga ćemo imati gala večeru. Gala večera ima jednu posebnost, a to je da sudionici na gala večeri kroz jednu humanitarnu tombolu skupljaju novac koji je uvijek usmjeren na potrebite, uvijek idemo na djecu, svi smo sjetljivi znači na djecu, svi imamo na djecu i znamo da djeca su uvijek ona koji trebaju dobiti najneophodniju skrb, tu je uvijek za neke lijekove koji su ili teško dostupni ili izuzetno skupi. Ove godine smo odlučili da ćemo veći dio tih financija prikupljenih kanalizirati za potrebito dijete kroz sustav policijske zaklade. Zašto policijske zaklade? Eto, 3. godinu za redom ravnateljstvo policije i MUP nama uveliko pomaže da ovaj događaj prođe kroz sve prometnice bez ikakvog problema i mi na ovaj način ćemo, znači, ta donacijska sredstva kanalizirati za potrebito dijete unutar policijskog sustava kroz policijsku zakladu. Nakon gala večere i te tako humanitarnog dijela, sudionici će se upustiti u završni veliki parti i nedjelja je rezervirana za odmor, kasni check-out i kada se sudionici upućuju u svakom prema svoj odmor. Divno, ovo je onako informacija pregršt. Ja imam samo još pitanje, da li oni koji su zainteresirani mogu se još uključiti ili je... Mi imamo još jako malo mjesta, znači selekcijska lista je izuzetno rigorozna. Znači, sa svakim potencijalnim sudionikom, znači obavljamo razgovor, gledamo profil njega i pokušavamo vidjeti da li je on kadar da se može družiti 4-5 dana sa svim ostalim sudionicima. Mi pokušavamo uvijek uključiti da to budu ljudi nekako istog mindseta. Mi nismo politički orijentirani, vjerski ili po boji, znači mi smo samo orijentirani po biznisu. Znači, ako nama čovjek odgovara u smislu poslovnom i da će on moći funkcionirati 4 dana sa tim ljudima, mi radit ćemo se tom poslu svjesno objasniti pravila ponašanja, kako on može pristupiti do našeg projekta. Ali kažem, evo, 90% mjesta je već upravljeno. Kad govorimo znači o poslodavcima, govorimo o nekim određenim industrijama ili to nije kriterij? Ne.
Nama je samo bitno da je čovjek u bilo kakvoj poslovnoj sferi, da dijeli, ajmo reći, iste pobjede, iste probleme kao svi ostali, a industrija i branša kojom se bavi, ajmo reći da je totalno nebitna, ali svatko uvijek nađe proizvod ili uslugu unutar projekta koje je njemu u tom trenutku potrebno. Izvrsno. Recite mi samo nešto što se tiče neke podrške koje imate od turističkih zajednica. Rekli smo, grad Zagreb je pokazao svoje široku otvorenost gradnje i rekli smo odlično. A što je sa neke druge gradnje? Ovako, što se tiče potpore, to je vidljivo i kroz prve 2 godine, kroz ovu treću, bez potpore, znači institucija koje možemo nabrojati, to su Hrvatska turistička zajednica, turistička zajednica grada Zagreba, turistička zajednica grada Opatije, turistička zajednica grada Cresa, Lošinj i tako dalje, gradonačelnici svih tih gradova, Ministarstvo unutarnjih poslova, ravnateljstvo policije i sve ostale institucije koje nas podupiru, ovaj projekt ne bi bio moguć u ovom obimu i na ovaj način da se izvede i mi ovom prigodom svake godine zahvaljujemo institucijama koje su podržale ovaj hvale vrijedan projekt. Također mi kroz taj projekt je evidentno da prikupljena donacijska sredstva mi kanaliziramo i vraćamo tamo gdje je najbitnije. Eto, prošle godine je dio sredstava završio u Klaićevoj bolnici, dio je završio u Petrovoj bolnici, završio je i kod 9 potrebitih obitelji u Šibenskoj županiji, bio je tu dom za nezbrinute u Šibeniku, tako da eto, trudimo se da taj projekt ima tu dimenziju i te financije da se vrate tamo gdje treba. Još bih samo htjela čuti što se tiče automobila koji će sudjelovati u ove godine. Postoji li nešto što je ekskluzivnije u odnosu na prijašnje ili nešto što bi bilo vrijedno za istaknuti? Pa imamo ajmo reći da imamo jedan poseban auto koji se mi do sada ga nismo vidjeli da se pojavio na hrvatskim prometnicama, radi se o jednom prestižnom modelu Ferrarija. Ja bih sad htio da on ostane tajna, sudionik je uplatio svoje sudjelovanje i to je jedan od njegovih nekoliko automobila. Ali da se ne ureknemo, evo, bolje nek ostane tajna, naravno da će tu biti Rolls-Royce, bit će tu i Bentley, Ferrari, Lamborghinija. Ono što ću ponovno ponoviti, automobil je sredstvo, a bitno onaj ko sjedi za volanom tog automobila. Naravno da tu postoje sportski automobili luksuzni, ali tu postoje luksuzni automobili koji daleko nadilaze financijski vrijednost tih nekih sportskih automobila, tako da je tu miks svega i svačega, ali ajmo reći da su svi po sebi jako rijetki. Odlično, možda još neka poruka za kraj? Pa, osim što se zahvaljujemo svima koji su uključeni u ovaj projekt, jer enormno puno ljudi odvaja svoje dragocjeno vrijeme, znanje i resurse. Kažem, još bi jedanput se zahvalio svim institucijama koje nas podržavaju, naravno sudionicima bez kojih ovaj projekt se ne bi mogao dogoditi, a naravno i svim partnerima. Eto, i partneri su uvelike pomaže da ovaj projekt se održi. Oni su jako vidljivi, transparentni, eto, ovim prigodama svima njima zahvaljujem. Ja ću samo reći da sve pozivamo da se priključe, ako ništa drugog, na oni koji će promatrati start u Zagrebu i na ostalim lokacijama. Tako je, na ostalim lokacijama gdje ćete se nalaziti. Također i pozivamo ih da nas posjete na auto show. Pripremili smo velike nagradne igre, eto i Produkt, naš partner, je dao vrijedne nagrade u poklon bonovima za gorivo, tako da eto, posjetite nas na našem.